svijetu on je najbrži. Pazi kad se pojavi, Sonic je to, svašta može činiti. Sonic je to, Sonic, on je najjači. Sonic, zvani opasni. Sonic, na svijetu on je najbrži. Na svijetu on je najbrži. Na svijetu on je najbrži. Sonic i tajni svici. Šta ima, ekipo? Imamo iznenađenje za tebe, Sonic. Cool, volim iznenađenja. Odlično, jer ovo će te stvarno oduševiti, šećeru moj. Jesmo li već stigli? Mrzim ovako sporo hodati. Dosadno. Još malo, šećeru. Stigli smo, Sonic. I kako je to iznenađenje? Tadam! O, odakle se to stvorilo? Napravili smo ga iz otpada. Sonic, nije li mrak? Da, uskoro će mrak. Zovemo ga Oluja Slobode. A, baš je super. Idemo njime u Magu tražiti tajne svitke. Što je Maga? To je drevni grad, duboko u planinama. Što onda tajni svitak? Otac mi je pričao kako svici imaju veliku moć, ali nitko ih nije uspio naći. Pa naravno, zato se i zovu tajni svici. Mislim da ih mi možemo naći. A ti ćeš letiti u toj zračnoj olupini. Magu možeš vidjeti samo iz zraka. I to nije olupina. Nikol, nađi kartu Mage. Tražim, Seli. Ovo je Maga. Istraživala sam i našla ove markere. Odvešće nas ravno u hram gdje su svici. Plan neće upaliti, Seli. Hoće. Nema šanse. Hoće. Neće. Hoće. Neće. Prestani i daj mi dobar razlog. Zato što ćeš biti laka meta bombarderima. Letjet ćemo noću. Robotnikovi radari naći ćete za soničnu sekundu. Možemo letjeti nisko, ispod radara. Ne sviđa mi se. Ne idem. A mislim da ni vi ne bi smjeli ići. Sonic, snagu svitaka možemo iskoristiti protiv robotnika. Idemo, s tobom ili bez tebe. Dobro, idem. Ali koristit ću se staromodnim prijevoznim sredstvom. Slijedit ću vas. Lijevo krilo, Provjereno. desno krilo. Provjereno. Antoine, reci mi iskreno, bojiš li se ti letenja? Što, moji? Ja se ne bojim apsolutno ničega. Oslobodi nas, Sonic. Može. Sretno! Magnifike! Volim letjeti jako. Tako volim letjeti. Rotore, što ne valja? Motor se zaglavio, pomozi mi! Hajde, rotore! Vuci! To! Čovječe, ovo je bilo blizu. U akciju! Koliko još do Mage, princezo moja? Maga bi trebala biti točno iza one planine, Antoine. Oh.
Magnifik. O, još je ljepša nego je legenda opisuje. Juhu! Samo pogledaj to tlo koje čeka da nas pozdravi. Čini se da ćemo stvarno... Bila, hoćeš li, molim te, umuknuti? O, čovječe, nećemo zaustaviti zrakoplov na vrijeme! Antoine, šuti! Hej, usporavamo! O, čovječe, preblizu! O, mislila sam... A, nema veze što sam mislila. Smije li Biba sad otvoriti oči? Da, u redu je, na sigurnom smo. Ajme meni. Pogledaj ti ovo čvrsto tlo, Antoine. Antoine? Jesu li svi dobro? Antoine, nešto si malo zelenkast. To je normalno za njega. Nikad se nisam osjećao bolje u čitavom svom danu. Dakle, Što dakle? nećeš li mi zahvaliti Za što? što sam vas spasio? Sonic, bili smo u avionu. Da smo sletjeli s litice, poletjeli bismo. Ima nešto u tome, ali gdje biste sletjeli? A ima nešto u tome. Hvala, Sonic. Na čemu? Oh, Ovo je stvarno nevjerojatno. Sally, što je ono? kamena zvijezda. Obilježava ulaz u drevni grad. Kakav je to zvuk? Ne znam. Možda je čudovište! Što piše, Sally dušo? Ne znam, to je drevni jezik Mobiusa. Nicole, možeš li prevesti? Prijevod. Ne vidimo stvari kakve jesu. Vidimo stvari kakve smo mi. Prava skitalica. Želiš reći pitalica, Antoine? Učinimo to, Sally. Dobro. Prvo moramo proći kroz onu živicu. Živica? Nema problema. Oprezno, Sonic! Legenda kaže da je maga puna zamki. Ja, da upadnem u zamku, ne bih rekao. Okret za pobjedu! Što je sad ovo? Nevjerojatno. A kako je to moguće? Ježim se od ovog mjesta. Kladim se da je hram s druge strane ovog zida. Mislim da si u pravu, Biba. Super! Ali kako ćemo ga prijeći? Što je to, Sally? Pa, moramo naći prvi marker. Stolicu. Čudno. Taj zvuk je uvijek točan. Čuje se svake 2 minute. Moramo naći sklonište! Iza onog stupa! Primite se! Čvrsto se držite! Hej, ekipo! Gdje ste svi nestali? Tu smo, Sonic. Gdje? Ne vidim vas. Čovječe, ovo je prečudno. Da sjena činite nevidljivom. Još uvijek mi se ne sviđa ovo mjesto. Hajde, imamo mnogo posla. Nicole, prevedi. Prijevod. Ono što ne možeš postići znanjem, postići ćeš na danjem svjetlu.
Ovo doista nije za ježev mozak. S vremenom će nam postati jasno. Nadam se. Prema povijesti maga, svaki marker predstavlja ispit temeljen na drevnim stupnjevima svjesnosti, inteligenciji, duhu i hrabrosti. Samo oni koji su dostojni mogu uspjeti. To su 3 stupnja, a postoje samo 2 markera, zar ne? Da, prava zagonetka. Tako sam umoran. Onda svjestit ću se. Sali, što tražimo? Nešto što se zove stolica. Krevet mi bolje zvuči. A kakva stolica? Ne znam. Da, to je definitivno stolica. Psst. Jehe, goriš ježu. Ono što ne možeš postići znanjem, postići ćeš na danjem svjetlu. Baš kao na natpisu. Odlično, Sonic. A što sada, Seli? Mislim da ćemo sjediti. Tako mi svijest da mora da je ovo pravo mjesto. Jest. Idemo. A zašto postoje 2 svitka? Jedan je lažan. Ako se približimo krivom postolju, hram će eksplodirati. Eksplodirati! Ne. Čovječe, baš i nisu olakšali. Negdje postoji odgovor. Hej, što je sa onim hieroglifima koje je Nicole prevela? Da, kamena strijela. Svi vidimo stvari različito. To je to. Stvarno? Da, prešli smo prvu prepreku, stolicu uz pomoć inteligencije. Hvala. A ovo je 2. stupanj svjesnosti, duh. To smo mi, borci za slobodu. Da, znamo kako preživjeti. To je to! Samo je jedan način da doznamo. Ja to mogu. Ne mogu to gledati. Seli, Što piše Seli, dušo? Nicole, prevedi. Obrađujem. Tajni svici maga su 7 čuda Mobiusa. Snažna, prirodna čuda. Opasna ako se krivo koriste. Nicole, čekamo. Prvo čudo jest vjetrovit tunel, zvan Mobiusov dah. Puhanje. Odatle onaj veliki vjetar. Super, a što dalje? Hrabrost. Ma što? Postoje 3 stupnje svjesnosti. Posljednji ispit je hrabrost. Iznenađenje. Daj mi svitke, princezo. Neće ići, robotnik. Žalim, ali gubiš. Kao i obično, jako griješiš, ježu. Daj mi soničnu sekundu, robotniče. Seli, kad krenem u akciju, vi bježite. Budi oprezan, Sonic. Čekam, ježu. Hej, to je moja fora. Slušajte, volio bih se družiti s vama budalama, ali moram u akciju. Za njim. Nađite tog ježa! Zvao si?
Dakle, glodavče, ostali smo samo ti i ja. Oduševljen sam. Zbogom ježu. Budi na miru, ti jadni ježu. Sve za tebe. Može li ovako? Savršeno. Odustani, robotnik. Šmrko, lansiraj robote. Da, gospon. Ima nešto strašno na ovom mjestu. Opusti se, to je samo Mobiusov dah. Ovo je prvi put da čujemo vjetar u hramu. U pravu si, Biba. Uskoro nađemo možda izlaz. Hajde, slijedit ćemo zvuk. Jesi li dobro, Antoine? O, oui, da, naravno, baš sam super. Hej, Antoine, našao si izlaz. Na tu element uvijek znam što radim. Hajde. Gledaj tamo. Jesam te. To. Nema šanse. Jež ne može pobjeći, Šmrko. Ne, gospon. Ej, Seli, jesi li tu? Seli, gdje? Tu smo, Sonic. Neki robotnikov robot me prati. Ne mogu ga se nikako riješiti. Imam ideju. Nicole, izbaci dijagram Mobijinog daha. U tijeku, Seli. Mobijin dah prolazi ovom stranom ruševina. Vjetrovi pušu brzinom od 280 km na sat. To, taj vjetar baš puše. Dobro da sam se sjetio toga. Udubljenje u zidu povezano je s tunelom. Tamo se možeš sakriti, ali vjetrovi će te udarati. Ja? To se neće dogoditi. Jež je brži od svakog vjetra. Slušaj, robotski. Robot ti je baš super. Ali nikad neće uloviti ježa. Ostalo je manje od 2 minute do Mobiusovog daha. Loše ti ide, robote. Zaplešimo malo. Igrajmo se. Vrijeme za akciju. Gdje je jež, Šmrko? On čini se da je nestao, gospon. Tamo je. Sad je naš. Pogledaj oko sebe, ježu. U zamci si. Iziđi van i poštedi nas ove drame. Ovdje sam, robotniče, dođi po mene. Pošalji robota. Pokaži se, jastočiću za igle. Umoran sam od tvojih dosadnih igara. 10 sekundi do akcije. 8 sekundi. Daj, robotniče, što želiš? Istjerati me odavde dosadom, ha? Šmrko, kakav je to zvuk? Ne znam, gospon. Vrijeme je za zabavu.
li dobro? Da, ali robotnik nije. On je prošlost. Robotnik je mrtav. Ne mogu vjerovat. Vjeruj. Imaš li svitke, Seli? Tu su. Ideš s nama? Pod jednim uvjetom. Bojim se pitati. Ne boj se. Dobro, dobro, koji je uvjet? Ja ću upravljati avionom. Cool. Ovo će biti kraj. Kraj mojeg zgodnog života. Više mi se sviđalo kad je Sonic putovao pješice. Iha! Ješ će ovo skupo platiti, Šmrko. Upamti što ti kažem.